Ja sam Branko Roglić, ja sam vlasnik tvrtke Orbico. U MedILS-u sam predsjednik Upravnog vijeća I nastojim pomoći koliko je gotovo moguće jer u to duboko vjerujem. Naime, vjerujem u Mira, vjerujem u njegov znanstveni rad jer sam pratio ga zadnjih, može biti, 20 ili 30 godina. Ne znam koliko sam ja u tome uspio, ali sam siguran da sam pokušavao I da još uvijek pokušavam kao predsjednik Upravnog vijeća pomoć MedILS-u I pomoć da se on razvije u jednu ozbiljnu instituciju, a vjerujem u to da će se to dogoditi. Mira sam upoznao pred, može biti, 25 ili 30 godina. I bio sam jedan od prvih donatora koji je pomagao donacijama MedILS. I ja se nadam da je to doprinjelo, da je MedILS onakav kakav je danas, da je to doprinjelo tom razvoju MedILS-a do danas.